dobro vi ste stručnjak pa. Vidite ono što je danas sad važno, da ćemo evo, preuzeti ovaj dokumentaciju o primopredaji, rukovati se i onda ćemo sići do ispred. To je jedan dio papirologije koji govori šta su oni zatekli i šta je u ovoj županiji u ovom momentu. Nije moguće na tome pričati, to će van on prepričavati nakon ovoga, ako smatra za shodno da nešto iz ovoga kaže, ali u svakom slučaju dobro su došli, čestitam vam ponovno i želim vam svako dobro u vođenju ove županije. Da je. Privatnom životu, tako da je, nadam se da će biti. Idemo dobro. Idemo. Pričekajte, molim vas, poređate. Znam, ali moram još pitati. Jel može? Pa evo, ja ću kao dosadašnji domaćin. Ne mogu, jer kolege onda smije. Danas smo Evo, upravo smo završili ovaj dio protokolarni, da ga tako nazovem, koji je vezan za promjenu vlasti, a to je primopredaja koja ima neki svoj zakonski propisani oblik i način. Marku sam predao sve dokumente koje su pripremile moje službe, koje govore o stanju županije i onome što trebamo kazati u takvim momentima, odnosno iskazati u papirima i dokumentima. To je išlo brzo, ekspresno. Marku i njegove zamjenice želim svako dobro u vođenju ove županije, neka bude još 100 puta uspješnija nego što je bila do sad i sve čestitke. Koliko ljudi ostavljate u županijskoj administraciji? Ostavljate li čiste račune? Ostavljani sve sa čistim računima, sa puna srca i mirne savjeste. Zaposlenika trenutno. Možete ih čitati sa novim županom. Nisam ih prebrajao prije koji su tu zatečeni, ti su predani i ne bih u broju trenutno. U kakvom raspoloženju ih ostavljate? Pa to ćete pitat njih. Jeste vi osjetili? Molim. Jeste vi osjetili? Pa ne, nisu ovo dani kad se družite sa zaposlenicima, nego rješavate one bitne stvari koje imate riješiti da bi napravili ovu primopredaju. Ali ovo rastanaka što smo ih imali su bili vrlo emotivni. Naravno, pa što drugo da napravi. Ima ih puno, ali o tome smo pričali u kampanji, stvarno ne sad o projektima. Još to je na www.goranpauka.com. Ne, htjela sam pitati da zbog kojih je stalo posebno. Do svih. Teško vam je rangirati sad projekte, svaki vam je važan na svoj način, neki je financijski teži, neki manji, neki je lakše provediv, s nekim imate milijon problema, ali to je tako. Koji su vaši planovi sad za sljedeće dane? Kako ćete ljeto provesti? Malo se družiti sa sinom, no ljetu mi je još daleko i odmoriti malo glavu i emocije i sve skupno. Ali ja mislim da vam je dosta mene, evo sad malo ću vidjeti Marko. Hvala. Evo, prije svega... Evo, zahvaljujem se prije svega gospodinu Pauku, svima u županijskoj upravi, što su evo, predali i uspješno do sada smo obavili sve ove predradnje koje su trebali da primo predaju vlasti. Također se zahvaljujem na 15 godina dužnosničkog mandata ili 15 godina izabrani župan, to je velika stvar. Mi ćemo, evo ovdje gospođe Iris Ukić Kotarac i gospođe Ognjenu-Smirović, nastaviti sve one projekte koje su započeti i nastavit ćemo ih završiti. Ako negdje bude potrebno nešto prilagoditi, to ćemo učiniti. Vi znate da smo cijelo vrijeme zastupali inkluzivnost i jednakost i tako ćemo se ponašati prema svima. Evo, ja nema više ništa za vrijeme. Dobro, ja bih vas pitala nešto što je ipak i dalje u vašem djelokrugu, ali možda više kao nekadašnjeg gradonačelnika Knina, ideju predsjednika Milanovića da se proslava 5. kolovoza preseli negdje drugdje u Hrvatskoj gdje se također branila Hrvatska, a da ne bude u Kninu. Pa evo, tu je i gradonačelnik Knina novi, jutro sam mu predao dužnost gospodin Čačić, ali jednostavno svi se slažemo, a to smo govorili i u prijašnjem mandatu, da to
po nama nije argumentirano i da nema razloga da nešto što smo već uveli kao tradiciju i što je taj tradicija zasnovana na stvarnim dokazima i činjenicama, jer i početak i kraj rata se dogodio u Kninu i na Kninskoj tvrđavi, podizanje stijega od 9.43 minute na tvrđavu je u biti označio kraj rata u Hrvatskoj i stradanja brojnih građana svih nacionalnosti u našoj zemlji. Stoga, ja ne vidim razloga ovo, svaki put oko istog pričamo, a imamo drugih stvari o kojim bi trebali puno konkretnije razgovarati. Ali ja neću ulaziti u polemiku jer to nije ni do sada bila moja namjera. Ono što svakako želim reći, prosto da će biti u Kninu, ja se nadam, predsjednik Republike će doći kao što i svake godine dolazi i ja to znam. Što očekujete od administracije koju preuzimate? Ono što sam rekao i na početku, ovo je administracija svih nas, građana ove županije i svih onih koji dođu ovdje u županiju nešto traži, bez obzira od kada došli. Očekujem da će raditi profesionalno, korektno i brzo i funkcionalno, evo to je. Kad počinjete, kad startate? U ovom trenutku? Već sad, odmah. Da su ono u niskom startu i da... Evo, kolege su pitale i nekadašnje župana, evo i vas sad opet možemo pitati s kakvim emocijama ste ušli u ovu zgradu. Pa, gledajte, emocije su velike, malo prije sam prepustio dužnost gradonačelnika, sad sam prihvatio se dužnosti župana. S druge strane, težnja građana na izborima je rekla da od nas očekuju dosta i treba se zbilja potrudi, treba raditi i nastojat ćemo svim silama upravljati to povjerenje koje smo dobili. Hoćete vi sad putovati s Knina svaki dan u Šibenik? Naravno. Ili dio poslova tamo? Pa, gledajte, ja ću svaki dan nastojati biti ovdje, naravno tu su zamjenici i gospodin koji je također zamjenik, on putuje možda 7 km kraće od mene jer je u susjednoj općini biskupija, ali u svakom slučaju to nije nikakav problem, ja sam i do sada cijeli moj radni vijek sam putao dok sam bio na doktoratu 3 sata svaki dan, dok sam živio, supruga mi živjela u Zadru i djeca, ja sam bio u Kninu svaki dan u Knin, Zadar, to je dvostruko više, onda sam radio u Splitu isto svaki dan 100 km u jednom smjeru, 100 u drugom, tako da ovih šibenskih, kninskih, kninsko-šibenskih 56 km u jednom smjeru nije nikakav veliki problem. Aj nastojat ćemo završiti ovu testu, pa da idemo i započeti, barem pa ćemo vidjeti. Tako. Možda i gospođa Iris Kotarac da nam se obrati. Evo imate dugo iskustvo u politici. Ali sad u izvršnoj funkciji. Zahvaljujem biračima što su nam dali povjerenje i što smo danas ovdje. Ja sam se uprostila od svojih kolega u općini Primošten. Bilo mi je jako teško, ali naravno suradnja ne samo sa Primoštenom, već sa svim općinama i sa svim građanima, udrugama, odnosno svima se nastavi. Dakle, mi ćemo nastaviti one prakse koje su bile pozitivne, uvodit ćemo naravno nove i nastaviti realizirati sve što smo rješali pred izborom. Što je tog nadzora, ne znam, ali mislim da sa ove druge sigurno, sa prestankom funkcije župana prestaju sve funkcije, znači i u Hrvatskoj zajednici županija, i u odboru regija, i u kongresu lokalnih i regionalnih vijeća Europe gdje sam bio član, jer je pretpostavka članstva da ste iz izvršne vlasti ove na koje sam bio, ili makar skupštinske. Tako da taj dio prestaje, ali mislim da i ta revizija isto nema smisla, mislim da još nisam u sustavu, tako da, ali vidjet ćemo šta gledamo za ovdje sustav. I naravno, ja se ispričavam, ne znam da sam rekao u početku, ali zahvala svim novim mojim dragim ljudima koji smo podržavali 15 godina u županiji, koji su glasali, ne glasali, koji su vikali ili tepali ili što god. Bila mi je čast, bila mi je zadovoljstvo i sve bih isto ponovio. Hvala.